Današnja tema je javni prijevoz i subvencioniranje ili težnja moja da se uvede korak naprijed, a to je besplatni javni prijevoz. Prvo bih morao nekoliko riječi reći o prometu, jer ono što sam zadnje vrijeme istraživao i ono što znam, promet je zapravo vrlo uspješna gradska komunalna tvrtka koja može biti primjer drugima. Kroz 2019. i 2020. napravili su potpuno restrukturiranje i sad posluju onako kako trebaju gradske tvrtke komunalne poslovati, a to je na pozitivnom ključu. Ono što su oni napravili, što je izvrstan primjer za druge, iskoristili su jako dobro sredstva iz europskih fondova, 99 autobusa, sad će doći 47, vjerojatno kroz lipanj, 52 prije, od toga 34 mislim da su 100% financirana bespovratnim sredstvima Europske unije, a ovi ostali su nekih 85% kao što je klasično financirano. I to su veliki sjajni rezultati. Uvode e-ticketing, što mislim da je sjajna priča i uskoro će to rezultati se toga vidjeti. Imaju plan iseljenja u Dračevac i to isto će biti financirano europskim sredstvima, to je nekih 400 milijuna kuna i očekujemo kroz 3-4 godine da će to biti. Ono što grad ovaj čas sufinancira, to je otprilike nekih 35 milijuna kuna. Primjer Zagreba je, recimo, oni ZET-u daju po mojim informacijama 750 milijuna kuna. Dakle, mi ovdje imamo prostora. Imamo prostora za popravak i mislim da na tome treba raditi. Dakle, ideja je da ono što se sufinancira onim osjetljivim skupinama, dakle, mladi, đaci, studenti, umirovljenici, stariji, neimućni i druge osjetljive skupine, da imaju potpuno besplatan javni prijevoz. Prema mojim kalkulacijama sad i mog tima, radi se o svega nekih 6,7 milijuna kuna i postoji još jedna dobra građanska inicijativa, da se još neke osjetljive skupine građana priključe u tome i upravo radimo kalkulaciju koliko bi to bilo. Dakle, radi se o minimalnom povećanju, možda nekih 20% onoga što grad izdvaja, a još uvijek malo izdvaja. Što bi dobili tim? Dakle, time bi pomogli prvo osjetljivim skupinama, time bi pomogli onima kojima treba pomoć, uključili bi i one ranjive skupine koje do sad nisu bile obuhvaćene time, i to je nešto što moramo imati na umu kao svaka gradska vlast, morate biti socijalno osjetljivi. Međutim, postoji i drugi jedan cilj, a to je da što manje zapravo prometa osobnim automobilima bude u gradu i da se što više poveća korištenje javnog prijevoza. I taj javni prijevoz, dakle, ide kroz sustavna rješenja, o tome sam govorio od početka. Dakle, to je sustav parkinga i garaža i ono što se izgubilo u zadnjih godinu dana, to su ove priče o garažama koje su trebali ići. Ideja, vizija naša je da budu dva seta tih garaža, jedan je na obrubu grada, drugi je na obrubu centra i to se može dobrim planiranjem strateški riješiti.